U organizaciji Instituta za razvoj mladih KULT raspravljalo se o javnim sredstvima namijenjenim za mlade, kao i povećanju odgovornosti javnih institucija Bosne i Hercegovine u trošenju javnih sredstava. Akcenat je stavljen na sredstva koja su predviđena za omladinske organizacije. Potreba za izmjenama i dopunama zakona o reviziji institucije Bosne i Hercegovine, koji bi ojačale poziciju Parlamentarne skupštine BiH pri praćenju i reagovanju na nepravilnosti u financijskom poslovanju, bila je osnova rasprave. Dvije vrlo negativne poruke od strane vlasti prema mladima i u Federaciji Republike Srpskoj. Naime, u Federaciji rebalansom budžeta ponovo nije predviđena ni jedna marka za razvoj mladih, čime se direktno prekršile odredbe zakona o mladima Federacije Bosne i Hercegovine. Istaknuta je obaveza da se formiraju programi za mlade i pomoć mladima putem ministarstava obrazovanja ili zdravstva. Postavlja se pitanje gdje odlazi novac koji je namijenjen mladima. Dosadašnja vlast na višim nivoima vlasti izdvajala svega nešto više od 2 marke po mladom čovjeku u Bosni i Hercegovini, što je izuzetno malo za mlade ljude. Ove godine nijedno ministarstvo nije predvidjelo sredstva za pitanja mladih. Vrijeme je da se predviđeni novac koji je u rukama vlasti iskoristi za projekte namijenjene mladima. Na ovaj način nastoji se ukazati potreba za poboljšanje zakona u oblasti revizije institucija BiH, ali i pružiti mladima bolje uvjete za budućnost.